U nastavku nam slijede vijesti iz susjedne županije. I danas su u Primorsko-goranskoj županiji aktivni bili kolege sa kanala Ri. Pogledajmo koje nam vijesti donose. Župan Zlatko Komadina sa suradnicima posjetio je polikliniku Terme Selce gdje je s vodstvom razgovarao o planovima i potencijalima javnih i privatnih zdravstvenih ustanova na čijem se radu temelji zdravstvena turistička ponuda Kvarnera. Terme Selce su zapravo jedan od temelja zdravstvenog turizma Primorsko-goranske županije, pogotovo Crikvedičko-Vinodolske rivijere. I zapravo kada smo stvarali klaster zdravstvenog turizma, zapravo gospođa Vlasta Prozičević je naš ambasador. Jer kada smo udružili naš privatni sektor zdravstveni, naš županijski sektor, naše talaserapije, Crikvedicu, Opatiju, naše fakultete, imamo zapravo sve adute da budemo na tržištu vrlo prepoznatljivi i našu tradiciju da pretvorimo našu budućnost. Poliklinika Terme Selce već 30 godina prakticira i promovira cjelogodišnji zdravstveni turizam. Brinuli su o preko 40.000 pacijenata iz 86 zemalja svijeta, među njima čak 120 olimpijskih pobjednika. Jedan od sportskih pacijenata koji se trenutno rehabilitiraju je i nogometaš Arsenala iz Kijeva. Je, ovo je stvarno jedna od najboljih klinika u Hrvatskoj i tu sam već drugi puta. Prvi put mi se dogodilo prije 9 godina ista ozljeda i bila je odlična rehabilitacija i sada sam isto to vratio se ponovno tu da se što prije vrati na teren. Termama Selce cilj je ostati lider u pružanju zdravstvenih usluga. Dokazali smo da znamo, umijemo, možemo, prema tome dolazi nova generacija naših mladih, naši djelatnici su izvrsni, imaju sve kompetencije i mislim uz praćenje i daljnju edukaciju mi možemo polučiti nešto što se zove Europski centar za zdravstveni turizam. Brozdičević je županu predstavila inicijativu EUCERT kao priliku za javno-privatno partnerstvo u bržem i učinkovitijem razvoju zdravstvenog turizma lokalne zajednice.